Prvo pobjeda protiv Srbije, potom poraz od Ukrajine, te danas slavlje nad Crnom Gorom 67-32. Dvije pobjede i poraz omire košarkaške ekipe osnovne škole Ivana Gundulića na svjetskom školskom sportskom prvenstvu. S dvije pobjede na ovoj velikoj završnici osigurale su plasman u polufinale. Trenerica iznimno zadovoljna. Evo, završili smo i treću utakmicu protiv ekipe iz Crne Gore. Ostvarili smo pobjedu, puno nam je značio jučerašnji dan odmora i sad nas čeka utakmica sa Srbijom i borba za finale. Martina Lončar bila je prvo ime današnje utakmice. U pobjedi 67-32 postigla je 20 koševa. Zadovoljna sam današnjom utakmicom. To je bila jedna kvalitetna utakmica, trening i predpripreme za Srbiju. Puno mi znači i dan odmora. Polufinale svjetskih školskih sportskih igara igra se u petak 17. rujna od 11 sati. Ekipa gruških košarkašica, inače predstavnice Hrvatske, za finale igraju protiv Srbije.